Dakle, idemo. Cijenjeni gledatelji Dubrovnik TV Neta, još jedni susreti utorkom su pred nama. Naša današnja gošća je gospođa Olga Murati, dobro nam došli. Dobro, hvala vam što ste me pozvali. Povod je, odmah ćemo reći, u ovome ste studiju danas prvenstveno kao zapravo predsjednica nadzornog odbora UTD Raguze, a pri kraju ćemo se malo dotaknuti umirovljenika zapravo koje zastupate i čija ste, u ime kojih ste savjetnica našeg gradonačelnika gospodina Mata Frankovića. Gospođa Olga, mi smo također u posljednje vrijeme vrlo intenzivno pratili sva događanja oko UTD Raguze, pogotovo nakon što je objavljena prodaja 53 i nešto posto dionica, 53,8% dionica te tvrtke. Recite mi, vi ste zagovornik toga da bi zapravo ta tvrtka trebala svakako ostati u vlasništvu grada Dubrovnika. Zbog čega? Pa ja sam to bila, bit ću i uvijek ću biti dok živim, bit ću zato da UTD Raguza treba pripasti gradu Dubrovniku iz jednostavnog razloga da se, ja bih rekla, ispravi povijesna nepravda. Jer UTD Raguza je bila gradska i grubo je spominja sve ono što se dogodilo, da ona više to nije, nego da je došla u posjet drugih. I smatram da je odgovornost prvenstveno na državnoj vlasti da ispravi to što su njihovi prethodnici, to prethodnici njihove opcije, znači za vrijeme HDZ-ove vlasti je UTD Raguza nestala iz Dubrovnika, prestala biti dubrovačka, pa evo sad je vrijeme, sad im je prilika, šansa, ja ih pozivam da naprave sve, a imaju mogućnosti da se UTD Raguza vrati u većinsko vlasništvo grada Dubrovnika. Nažalost, ne može ona više nikad biti 100% kao što je bila, ali može biti većinska, dobrim dijelom većinska, jer grad ima 26%, država ima skoro 54%, što znači to je pristojna, jako pristojna većina. Ono što je meni žao i krivo, da je ovo ljeto su došle dionice UTD Raguza, o čemu se manje govori jer je to u momentu možda nebitno, ali meni je bilo vrlo bitno. U jednom momentu su dionice UTD Raguze došle na bubanj i nekakav neznatan postotak, ali ipak dio tih dionica je dodijeljen po onoj listi prioriteta za koje je CERP imao obvezu. Nije se to trebalo dogoditi, tu je intervencijom, rekla bih, gradonačelnika to obustavljeno, one su dignute s te liste i nisu dalje dodjeljivale, ali ono kako je to krenulo ovo prošlo ljeto, bojala sam se u momentu da će sve te dionice se raspodijeliti, da onda ne bismo bili u poziciji u kojoj smo danas. A danas jesmo u poziciji da nešto više možemo napraviti. Spomenuli ste da je zapravo država u mogućnosti ispraviti tu nepravdu o kojoj govorite. Koje su to mogućnosti? Pa ja ne bih, pazite, tu se čak i najveći pravni stručnjaci dvoje koje su mogućnosti. Ali obzirom da država u svojim rukama ima mogućnosti, ima sve aparate koji su joj potrebni, ja bih rekla nešto drugačije. Neka oni izvole naći mogućnosti, ali ih moraju pronaći. Ja ne bih bila netko ko će savjetovati što će država napraviti, ali po meni, zašto je uopće država došla u posjed ovih 54% dionica, došla u momentu jer je UTD Raguza bila u velikim dugovanjima i najveće dugovanje imala prema Republici Hrvatskoj. Ja sam tad sudjelovala i u tim pregovorima i razgovorima i onda smo se dogovorili da UTD Raguza ne bi pošla u stečaj. Dogovorili smo se da se tu odradi ona famozna predstečajna nagodba. Ja sam bila pobornik toga i danas se pokazalo da je to dobro, da je tad pošla u stečaj, onda danas ne bismo imali o čemu razgovarati. I ono što smo tad zagovarali, naime ono što smo tad htjeli i namjeravali, bilo je da jednog dana kad država postane većinska, da se država i grad Dubrovnik dogovore i upravo na ovaj način o kojem mi danas govorimo, a to je da država nađe način da taj svoj paket prebije, pokloni, proda, ne znam već kako, koje mogućnosti, ali postoje, sa gradom Dubrovnikom,
opet kažem, s jednim jedinim ciljem da UTD, ciljem da UTD Raguza bude grada Dubrovnika. Ali od toga očito nije bilo ništa. Evo, nedavno je u stvari objavljen natječaj ili javni poziv za dostavu ponuda i zapravo u petak će se dogoditi javna dražba. Prema našim informacijama, za sad su uplaćene dvije jamčevine, što je zapravo jamstvo da su dvoje kupaca zainteresirani za otkup tih granica. Ja bih rekla to, ono, u međuvremenu je došlo do promjene vladajućih struktura, inače struktura u koje su odlučivale o tome. Neki jesu znali, neki nisu znali, ja sam to znala, ja sam to uvijek isticala, ali očito nisam bila neko koga su oni najozbiljnije shvaćali. Ali ono što sam rekla, sad ću poduzeti sve što mogu, pa evo hvala i vama što mi dajete taj prostor da se urazumimo svi skupa i da shvatimo što znači ako izgubimo tih 54% vlasničkih udjela države ako oni pođu nekom privatniku. Poštujem ja svakoga, ali grad Dubrovnik je grad Dubrovnik i mi jako dobro znamo da ni u obitelji djedovinu nismo prodavali. Što znači treba je vraćati, a ne je prodavati. Čega se zapravo najviše bojite ukoliko bi došla u ruke privatnika? Ono čega se ja bojim, bojim se da tu grad više neće moći, kako bih rekla, raspolagati ili utjecati na ono što će se poslije s tim nekretninama događati. Ja sam slušala gradonačelnika i lijepo je, on se zaista zauzeo i ono što on poručuje, ako mi ne damo javnu površinu, oni tu mogu, da ne kažem već što, prodavati unutar u nekretnini. Međutim, sigurna sam da Mato Franković to misli ozbiljno i da će on tako se ponaša. Međutim, pa se mijenja se politika, mijenjaju se ljudi, mijenjaju se odnosi, što znači ko nam tvrdi da jednog dana ta javnu površinu neko treći koji dođe neće dati tome koji uzme taj prostor, a onaj ko bude imao prostor pila, on je gospodar ulaska u grad. Međutim, ja ono o čemu nerado govorim, ali evo ovom prilikom ću reći jer smo tu na vratima ove povijesne odluke, kakva god ona bude, ja se bojim za prostor restorana Mimoza. To vam onako u javnosti djeluje nešto neatraktivno, to je itekako atraktivno. To su veliki kvadrati na području na kojem se nalaze, što znači nemojmo se zanositi. Ja sam sigurna svi oni koji se upuštaju kupnju UTD, eventualno da dođu u posjed većinskog paketa dionica UTD Raguze, da ozbiljno razmišljaju o mogućnostima koje im restoran Mimoza pruža. Dakle, i to je ono što se negdje, ja sam više nego sigurna, krije u pozadini, jer pazite, grad može utjecati na to da recimo plato pila vratimo se na one zacrtane, ajmo tako reći, dugoročne planove razvoja, pa da se ukloni, naravno tu će slijedi obeštećenja. Međutim, Mimoza ostaje tu gdje jest. I očito je da i do vas došlo je, kao i do nas, zapravo informacija da već postoji stanoviti projekt za izgradnju stambenih jedinica na području stvarne lokacije Mimoze. Je, čula sam tu informaciju, jednostavno sam toliko bila ogorčena da je nisam htjela u nju vjerovati, ali obzirom da ove dane sa više strana dobivam takvu informaciju, znači očito da se negdje iza nešto iza brda valja, a to je onda tek pogubno. Zato i kažem, paket UTD Raguze je vrijednost Dubravke jer kontroliramo grad jer je to recepcija grada, ali nije nebitno što će nam se dogoditi sa restoranom Mimoza. A vjerujem da onaj ko ulaže neće ulagati da bi Mimoza ostala ovakva kakva jest. Jedan od bivših zakupaca kavane Dubravka nam je rekao zapravo da je to financijski najisplativiji ugostiteljski objekt na području cijeloga grada, pa mu mi u to imamo puno pravo vjerovat. Mimoza, i sami ste spomenuli, ima jako puno kvadrata za bilo kakvu gradnju koja je dopuštena na tomu području. Je li premalo zapravo početi
početna cijena je bila svega 17 milijuna kuna. Možda to laicima izgleda jako veliki novac, no u poslovnom svijetu mislim da to i nije tako veliki novac. Ja isto se slažem s vama. Mislim da to nije, ja nisam neki veliki u tom financijer, ali toliko razumijem i znam da je to nikakva cijena za sve ono što bi se za tih 17 milijuna kuna dobila. Ali ono što je mene radovalo, ako već država nema namjeru pokloniti to gradu Dubrovniku, onda me radovalo da će to grad Dubrovnik, rekla bih, za mali iznos, jer ovo je, kao što ste rekli, u poslovnom svijetu mali iznos, moć vratiti u svoje vlasništvo. I uistinu ne želim uopće razmišljati da može doći do drugačije odluke, premda se vrti sve u tom smjeru, ali očekujem da će grad Dubrovnik uz pomoć države, CERP-a i svih onih koji jesu u mogućnosti da nam pomognu, doći u posjed ovih vrijednih nekretnina. Onda ćemo tih 17 milijuna kuna, mislim da je to beznačajno u odnosu na ono što se dobiva i u vrijednosti, ali i u poziciji. Spomenula sam zapravo da su dva kupca uplatili jamčevinu, sad ih ispomenimo, to je grad Dubrovnik, to smo svi znali prema najavama gradonačelnika Mata Frankovića, koji je zapravo od gradskog vijeća dobio odobrenje da ponudi 21 milijun kuna, što je zapravo grad i oslabilo u poziciji natjecatelja. Druga tvrtka koja je uplatila jamčevinu su zapravo Excelsa nekretnine, a svjesni smo da oni zapravo posluju jako dobro, imaju milijune na računu, upravo od iznajmljivanja nekretnina veoma atraktivnih i od rada sa žičarom. Međutim, neki će ugostitelji reći da je zapravo nevjerojatno da su se javila samo dva zainteresirana kupca. Kako to tumačite i je li imate saznanje zapravo o ovome mailu kojim Excelsa nekretnine obznanjuju da se povlače iz te dražbe? Evo, dosta pitanja, podsjetite me što preskoči. Prvo imam, evo, počuo do zada, vi pamtite što se vi prije postavili. Imam saznanja, oni su izvijestili da se povlače, međutim, to ne znači ništa. To može značiti, ali i ne mora u konačnici, jer to još uvijek ne znači da su oni od toga odustali. Excelsa i grad su platili jamčevinu i sad se vraćamo na ono, pazite, to je država, to su zakoni, to je predstavničko tijelo koje mora dati konkretne i jasne ovlasti gradonačelniku do kojeg iznosa on može ići, se može licitirati. Mm-hmm. I onda mi dolazimo u poziciju da u startu već je grad u poziciji da je gubitnik. Jer mi, odluka gradskog vijeća je javna i mora takva biti, ne može biti drugačija. Znači, svako, promislite vi koliko je to nakaradno de facto, ne znam kako bih drugačije rekla. Svatko onaj koji se natječe zna da nakon 21 palica grada Dubrovnika ne može biti u zraku. I pazite, da smo vi ili ja oni koji smo zainteresirani, točno znamo kako bismo se ponašali. A ja vam kažem, 21 milijun kuna je ništa za ljude koji, to je posebno za ove koji se jesu javili. Mi to jako dobro svi u Dubrovniku znamo. Što znači, grad Dubrovnik se ovdje je neravnopravan. Jer svatko zna dokad on diže palicu. I zato je trebalo ovo riješiti da ne dođe do licitacije, da ne dođe do ovog natječaja, ali sad smo tu gdje jesmo. Ja smatram da država mora, odnosno CERP, imati mogućnosti da se ova situacija riješi i da UTD Raguza, ponavljam po ne znam koji put, se vrati gradu Dubrovniku. Jer je činjenica da na tom javnom natjecanju mi nemamo šanse. Nemamo, jer nitko nema ovlasti nakon 21 dalje se natjeca. Ljudi su se pitali zbog čega grad Dubrovnik nema pravo prvokupa.
Pa ja sam se isto to pitala i mi smo na toj skupštini, kad smo u skupštini UTD Raguze 2016. godine, mi smo donijeli čak odluku da grad ima pravo prvokupa. I onda vam je tu došla jedna pravna zakačka, kako bih rekla, ispričavam se pravnicima koji su možda veći od mene koji ovo budu slušali, ali uglavnom, mi imamo pravo, jednostavnim jezikom kazano, pravo prvokupa nekretnine, ali predmet prodaje su dionice. E sad meni nikad vam to nije, kako, pa dionice su na nekretninu, međutim zakon to nije izjednačio. Što znači da se prodaje nekretnina, da je na natječaju Dubravka kao Dubravka ili Mimoza kao nekretnina, onda grad Dubrovnik po zakonu ima pravo prvokupa navodno na dionice ne. Ja opet kažem ono što su mi rekli oni koji sigurno znaju više od mene i koji su bili dobronamjerni, a mi smo tad na skupštini 16. u dnevnom redu donijeli odluku da grad ima pravo prvokupa, ali naravno nekretnina. E sad, možda i tu se može, mogu tražiti neki izlaz, je li možda trebalo dopuniti pa reći ne ulazim u to. To su vam već pravne dvojbe oko kojih se i stručnjaci dvoje, je li moglo ili nije, što je moglo. Ali tu smo gdje smo, sad treba iz ovoga izaći, pravo prvokupa nemamo, ali treba naći drugi način. Uostalom, ako smo to našli za zakon, što je pravedno, pošteno i u interesu ljudi, onda to trebamo naći i za grad Dubrovnik. I ako mogu malu paralelu povući, ja bih rekla, pohvalila rad mjesnog odbora zakon, koji je bio jedinstven, koji je sastavljen od različitih struktura, naravno vladajući ima većinu, ali svi vijećnici, jer i HSU ima dva svoja predstavnika, u mjesnom odboru su bili jedinstveni. Jedinstveni da se to vrati. Kao što su vjerojatno svi ostali zatonjani, jer svi naravno znaju što im to što znači. Da, tako je. Obzirom da je riječ o dvije zlatne koke, kako mi to volimo reći, odakle Kavani Dubravka i restoranu Mimoza, ne iznenađuje li to da su se ipak javila samo dva ponuditelja i je li vas iznenadilo, na primjer, što se uopće Excelca nekretnine su se javili? Mene prvo iznenađuje da su samo dva, a onda me odmah iznenađuje da se javlja i Excelca koja ima sa gradom, pa ne može se tako baš ponaša odnos kakav ima. Međutim, to vam je vjerojatno svijet biznisa, pa onda ne prežu ni od čega. Zato se ja i bojim što će biti 12. na toj javnoj dražbi. Zašto se nisu, pa vjerojatno, znate zašto ja mislim da se, bilo je tu zainteresiranih, znam to, čula sam bar neslužbeno naravno, mislim da su ljudi shvatili da će doći u sukob sa gradom, a ono što je dobro, dobro je da je bila jasna poruka i gradonačelnika i gradskog vijeća da će štititi interese grada. I ja sam gledala to gradsko vijeće doma iz kauča, udobne fotelje, i bilo mi je zaista drago da, mislim, jedinstveni mali dio onih nečih niti spominja koji su imali drugačije razmišljanje, to je odraz nedoraslosti situaciju u kojoj su se našli, ali da je jasna poruka grada Dubrovnika i gradonačelnika i predstavničkog tijela da će braniti, ja bih rekla, svoj posjed, svoje nekretnine. I sigurna sam da ozbiljni investitori koji bi se javili su znali što ih čeka, da ih čeka sukob s gradom. I zato, ako smo mi jedinstveni, ako mi ne gledamo ko je vlast, ko oporba, ako gledamo interese ovoga grada i ako nam je to najvažnije, mislim da će nas takvima i drugi doživljavati, da će odnos svih tih drugi biti znatno drugačiji. Meni je ovo primjer upravo UTD Raguze, a Excelsa nekretnina još jednom pokazala, ja ću sad biti vrlo izravna, da je to vrlo nekorektno od nje, da neko ko je u gradu Dubrovniku, koji bi trebao surađivati s gradom, da ide protiv grada. Mislite li da je možda upravo to jedan od motiva zbog čega su išli na to? I nemojmo se zavaravati, Excelsa nekretnine na zapravo pilama već imaju dvije jako vrijedne i velike nekretnine. Pa zar im nije dosta?
Pa vjerojatno jesu, pasta, oni su poslovni svijet, oni grad ne gledaju u očima koje mi gledamo, ali zato ga mi moramo gledati svojim očima i to naše gledanje nametnuti i njima i bilo kome drugom. Znači, ako dolazite u grad, onda poštujte taj grad, a ovo je ipak poštivanje grada. Pa može meni netko reći šta god hoće, ali ja smatram da je ovo gradsko, da ovo gradsko treba biti i da svak onaj ko to želi uzeti zato što ima više, veće mogućnosti financijske od grada, po meni nije dobro došao ovaj grad. Zanimljiv je zapravo trenutak u kojemu mi živimo, budući da je idejni projekt Pila u četvrtoj, ja mislim, svojoj fazi, govori o rušenju Dubravke, oko koje se upravo sad lome koplja. Kako gledate vi na tu ideju? Dubravačka javnost je jako podijeljena oko toga, bi li Dubravku trebalo srušiti ili ne, zbog vizure na zidine i svih ostalih? Pa evo, ja nisam stvarni. Možda neko ko je... Ali evo, kao građanin, kao neko ko tu dugo živi, ko... ja bih, na primjer, voljela onu, podržala bi ideju koja sad ide između ljudi, možda od populacije među kojom ja jesam, to je da se tu napravi jedna ekskluzivna kavana. Da imamo jednu, kažu, mislim, slušali smo prošli put sličnih prijedloga, čini mi se, i na gradskom vijeću, i da imamo nešto dubrovačko, da to bude primjereno, kao što imamo bečku, neka to bude po meni to. A ja bih, protiv sam onolikog broja stolova na Pilama. Ja bi zaista bila, sad kako to možete postići? Ako ste vi vlasnik toga prostora, ako je grad vlasnik tog prostora, onda to sutra može napraviti i građani to od njega mogu tražiti da to naprave. Ali ako tu dođe neki privatnik, pa neće on raditi zato da bi imao tamo, jer to je beznačajan prostor za jednog privatnika. Ako on nema stolove okolo, njemu se ne isplati raditi. Što znači, i to je jedan od razloga da to treba biti dubrovačko i da javna površina ostane javna površina, nekakav lijepi javni trg itd. Da mi imamo jednu stvarno ekskluzivu, jedan lijepi ulaz u grad, a rušenje ili ne, pa ne znam, mislim, sigurno su razmišljanja o tom podijeljena, ja ne bih htjela svoj stav, u jednom momentu mislim ovo, u drugom ono, ne smatram niti da sam netko ko je dovoljno, mislim, čiji stav je toliko mjerodavan da bi se on ispoštivao. Zato ću ostati na onome da kažem ono što mi se čini da bi bilo lijepo, da bi bilo zgodno i da fali gradu Dubrovnik. Ništa, eto, sa u stvari zebnjom pomalo čekamo taj 12.4. i javnu dražbu koja je zakazana za 14 sati u prostorijama CERP-a. Još jedna tema s kojom smo upoznati također bili posredstvom vaše stranke, Hrvatske stranke umirovljenika, bila je zapravo želja da se ugrade liftovi misleći sa sredstvima Europske unije. Pa možda bi bilo zanimljivo da nam rečete u kojoj sada fazi uopće taj projekt i što se s time događa. Ja jučer prije dolaska vaše emisiju sam pitala svog predsjednika Hrelju i on je rekao ne znam ni on u kojoj fazi, jer vidimo u kojoj fazi je ministrica Žalac. A nažalost ona je bila ta koja je kriva da se s ovim projektom nije već davno započelo i da on nije već u primjeni. Ali to je iza nas. Ono što je Hrvatska stranka umirovljenika napravila i u gradu Dubrovniku i u cijeloj Hrvatskoj, to je da je prikupila iskazane potrebe ljudi koji žive u takvim stambenim zgradama, jer je uporno ministrica tvrdila da ne postoje potrebe ljudi. I mi smo na predsjedništvu, čija sam i ja članica, odlučili da ćemo se angažirati na terenu, da ćemo prikupiti potrebe ljudi. Mi smo to napravili, podastrli joj te potrebe, donijeli joj ih, naš je predsjednik joj ih osobno uručio i dokazali da interes stanara postoji. Zaista je nedopustivo da netko propusti da povuče tako silna sredstva, jer 85% tih sredstava iz vrijednosti koštanja ugradnje, znači kompletno ugradnje lifta, bi se financiralo iz sredstava Europske unije. U razgovoru, ovo već ponavljam nekoliko puta, sa gradonačelnikom dobila sam potvrdu i ne sumnjam da će on izrealizirati, da će u dobrom dijelu iz gradskog proračuna osigurati
dobar postotak od onih preostalih 15%, što znači da bi jedan zaista manji dio ostao na suvlasnicima. A to znači da zapravo projekt još uvijek ne znamo da nije odbijen? Vlada se još nije kandidirala. I to mora do 6. mjeseca. Uh-huh. I naš predsjednik u Saboru, ali to je kad imamo samo jednoga saborskog zada, imamo 10, onda on uporno inzistira na tom. Znači, vlada se mora prijaviti na te europske, sa ovim projektom za dodjelu sredstava. To još ministrica Žalac nije napravila, premda imamo obećanje i premijera i ministrice da će se to napraviti. Međutim, vrijeme nam teče, ovo je evo već 4. mjesec, tijekom 6. je krajnji rok. Druge zemlje su to povukle, ta sredstva, prijavile se, kandidirale se. Ja ne vjerujem da ćemo mi to propustiti. Pa evo, ovo je prilika, mi imamo ovdje dosta saborskih zastupnika, voljela bi kad bi se i oni zauzeli. Imamo saborskih zastupnika, imamo evo i oni koji će biti na listi za EU parlament, pa bih voljela da svi, bar u ovo predizborno vrijeme, naprave dodatne pritiske, umjesto da se prepucavaju, vade jedni drugima ko je što gdje rekao, neka naprave pritisak na ministricu i na vladu da se u ovaj projekt kre. Jer sad ne postoje niti jedna zapreka, to je sad samo volja ministrice i vlade. Znate li o kolikom broju nekretnina je riječ u našem gradu? U gradu Dubrovniku mi imamo oko 220 takvih ulaza. I ja vam mogu reći da sam oko 40% prikupila iskazanog interesa, znači suglasnosti stanara i ovi drugi. Naime, vrlo malo će biti oni koji nisu zainteresirani. Nakon tog iskazanog interesa bi došle stručne ekipe. Ne znači, ako ja želim lift u mojoj zgradi, da će on postojati tehničke mogućnosti. Znači, nama prestoji dosta posla. Neće se u svih tih 200 ulaza, koliko ih u Dubrovniku ima, moći ugraditi liftovi, ali ugradimo ih bar ondje gdje možemo. Ja sam, radeći ovu akciju, naišla zaista na situacije za koje sam rekla, ako ih se ne riješi na ovaj način, predložit ću gradu Dubrovniku da iznađe način da se financiraju. Mi imamo situaciju da u zgradi postoji prostor za lift, kao što je uostalom i u ovoj ovdje zgradi, da je taj prostor zazidan, a da imamo čovjeka na 4. katu u Šipčinama koji je invalid. I da njemu taj zazidani lift je ispred vrata. Pa zar treba dalje išta govoriti? Ne treba. Da. Još jedan od problema u gradu Dubrovniku je zapravo jedan kronični nedostatak, tako bih rekla, doma umirovljenika i zapravo kapaciteta za zbrinjavanje osoba starije životne dobi. U kojoj je fazi su ti projekti? Evo, ja konačno, čini mi se, da mogu obećati da u 9. mjesecu nakon turističke sezone započinje izgradnja doma u Gružu. To su stvarno, je taj dom prošao porođajne muke, od sudskih sporova do nedostatne dokumentacije. Sad je sve pripremljeno i u 9. mjesecu bi se trebao raditi. To će biti dom koji nije u sustavu socijalne skrbi, što znači da će cijena njegova biti ekonomska, imat će 36-38 ležaja, ali potreba i za takvim smještajem u gradu Dubrovniku postoji. Ja sam sigurna da će se on vrlo brzo popuniti. Ono što mene i kao predstavnicu umirovljenika, ali kao i čovjeka ovoga grada, jako veseli, to je da je grad vrlo ozbiljno priprema dokumentaciju za izgradnju, ajmo reći, aktiviranje onog starog projekta, takozvanog Čačićevog doma. U kontaktu sa ljudima koji rade na toj dokumentaciji vam mogu reći da se tu planira 200 kreveta. I ono što me posebno raduje i što je, rekla bih, iskorak ovoga grada, to je da je 50 ležaja odvojeno za dementne osobe, osobe sa demencijom, i da ćemo imati veliki prostor za dnevni boravak, što nam je i potreba i želja i nužnost koja nam se nameće, ali isto tako posebno opremljen prostor i za osobe s demencijom. Znači, imat ćemo dnevni boravak za ovih 150 umirovljenika,
korisnika doma, ali i za one sa demencijom. Ne smatram da ih treba odvajati, ako me to pitate, međutim da oni trebaju imati drugačije uvjete i drugačije sadržaj i opremljeno, sigurno da. Tako da će to biti jedan poseban prostor namijenjen potrebama, njihovom zdravstvenom stanju i tako dalje. I puno bi je lakše ono što je još obitelj. Dobro, da, ono što je još dobro, to je da je to dobra pozicija, tamo ima jako puno kvadrata i tamo se može osmisliti više prostora koji će biti u službi ljudi koji tamo budu rok. Boravili. E pa rok, rekli su mi, rekli su mi da a to je sigurno dvije, ne znam hoće li se u ovom mandatu, ali ja razmišljam, ako se krene i završit će se, ako se ne krene, ako samo govorim, a ništa ne krene, ja sam osobno bila kod pročelnika i vidim dokumentacija se izrađuje, projekt i tako dalje. Što znači, što prije krenemo, prije ćemo to i završiti. Da, svi smo svjesni zapravo kako živi većina umirovljenika u Hrvatskoj, jedva spajaju kraj sa krajem i sad nedavno je bez besplatnog dopunskog osiguranja ostalo 80.000 ljudi. Da, to je nešto o čemu sam već u nekoliko navrata govorila, za što se mi zauzimamo i u Saboru i tu nam fale ruke da možemo uvjetovati neke stvari vlade, ali hvala Bogu valjda će. Što se ne spojite s Milanom Bandićem? Drugi su se spojili. Ne stignete. Mi pokušamo čekate u redu. Mi pokušavamo biti svoj. Naš jedan zastupnik pošao, prvi Milan. Ne znate i to. Naime, mi smo ukazali, naš predsjednik po ne znam koji put u Saboru, a mi u lokalnim sredinama, predsjednici podružnih organizacija Hrvatske stranke umirovljenika, na situaciju da je cenzus za dopunsko osiguranje utvrđen 2004. godine i da se od tad nije mijenjao. I to je rezultiralo ovim što vi govorite, da je oko 80.000, ja bih rekla umirovljenike, jer su to pretežno umirovljenici, izgubilo pravo na besplatno dopunsko osiguranje. Jer od te 2004. rasle su mirovine koliko god, ali jesu, usklađivane su plaće, a ovaj cenzus je stajao na istom mjestu. I dogodi se doslovno da vi možete dobiti 10 kuna već u mirovini, neke dobijete i 100, ali zato morate plaćati dodatno dopunsko osiguranje svaki mjesec. I onda su umirovljenici jako nezadovoljni i pokrenuli smo akciju da se taj cenzus koji je utvrđen 2004. koji je iznosio 1516 kuna poveća na 1800 za člana obitelji, odnosno za samca je on bio 1936 i predlažemo da se on poveća na 2200. I ono što je puno važnije kad se utvrdi novi cenzus, da se on usklađuje sukladno rastu plaća i mirovina. Što znači da se ne dogodi više, jer što vam vrijedi, dobijete malo veću mirovinu, a izgubite ovamo. A ako je išta vrijedno umirovljeniku, onda mu je sigurno to besplatno dopunsko puno vrijednije od možda 10 kuna mirovine. Jer s tih 10 kuna neće ništa riješiti, a dopunsko osiguranje mu je jako bitno. To je problem koji tišti većinom umirovljenike, ali i invalidne osobe i sve druge. Znači, ovo je cenzus koji se odnosi na sve one koji su po kriterijima imali pravo na to besplatno osiguranje. Ali ja u ovom momentu se zalažem za svoje umirovljenike, ali zalažem se i za sve druge ljude na koje se to odnosi, a kažem, kao što ste rekli, njih je 80.000 u Hrvatskoj. Pa i za radnu populaciju koju, nadajmo se, će dočekati svoje mirovine. Mirovine, pa je. Nadajmo se prije 67. Mi smo i protiv 67. Pa ja mislim da ako se jednom donese, ako se utvrdi start novi i ako se on usklađuje, onda bar znamo gdje smo. Onda nam se ne može dogoditi da dođemo do situacije da toliko ljudi na jedan put izgubi. Uvijek će neko ostati negdje ispod crte, ali to će biti neznatno. Puno hvala na ovom razgovoru. Hvala vama.
Poštovani gledatelji, hvala što ste bili uz još jedne susrete utorkom. Naša današnja gošća je bila gospođa Olga Murati, predsjednica nadzornog odbora UTD Raguze i predsjednica Dubrovačke Hrvatske stranke umirovljenika. Do sljedećeg utorka srdačno vas pozdravljam i jedva čekamo zapravo petak i radosnu vijest da je upravo grad Dubrovnik postao ponovno vlasnik velike i važne tvrtke UTD Raguze. Dakle, idemo.